c'è stata l'unico professionalità nella questa uscita per cui che c'è stata delle spinaglia.
utrka na 3000 metara za mlađe juniore. Čekamo drugi prolaz na 2000 metara. To je utrka koju su igrali sa tradicijom i dvorani Boga Vetična otvorena Ivan Mažar koja dođe rekao tradiciji 1200 zahtjevnih priprema na cestu, ali ovdje vozi Sara Benić drži to. Ivan Mažar opet su pratitelje Benića članica Akrama, Ivan Mažar članica Rosovine Skupine, 220 trče, na treće mjesto sa brojem 135 Ana Sečka, na četvrtom sa brojem 133 Ana Petkovića, na mlađe srednjoškom prvenstvu. Naša srpna trči da se tiče iz Zagreba, prije testera za srpski gledalih i Dora Dušiću, da imamo Zrinjevac, a ovdje imamo sada još nekoliko krugova do kraja, predstavljamo Sara Belić, 2010, Ivan Mažar, 2011. godište. Tamo doma za treći četvrto mjesto Sečka i Petković, dvojac Božana iz Zagreba. 371 naše srpane sredice i prijateljstva broj 337 u također na 3000 metara. Bezstrojene Belić Mažar, 104-294, Sara Belić i Mažar, vodeći dolazi 3000 metara. Nakon ove utrke ostale su nam još utrke mlađih juniora. Na 3000 metara Duša Petković, 4x400, nakon toga ide proglašenje u 19 sati i 10 minuta. Koji posljednji 200 metara, Sara Belić ima Mažar, 15:92 je hrvatski rekord. Mažar dođe u hrvatski kanal, da vidimo Sara ovdje 100 minuta cilja, ima Mažar i Sara Belić, Sara Belić je Belić, i čini se da će to prvi novi hrvatski rekord, koji ćemo samo staviti za tako druge rekord ima ovo mjesto naša prva i Sara Petković je sada za koga ovdje sada i dodala samo dalje sada tu se broji 135 prolazena slika Ana Petković koja je najviše može 400 krenica od krenica da će biti četvrta. Suci sada je počavaju posljednji krug za pojedine prvačice, a stoji ovo vreme 9:55:05 nosi za jedno ide Mažar, što je pojedine do sada 65:92 koji je blizu treće župama Toma Belić, a sada Mažar i Sara Belić na prva mjesta drže od tog rekorda.
završena tamo i Sečka i Pejković, tu činite stiže i Srta Nedana u 11 minuta, posljednji krug za Dejan Ušić, a samo da ga još doći do Pijatistana.